Sugrađani, još jednom se dokazuje da ovaj kultni hrvatski plac, Jelačić plac, je plac najboljih sinova i kćeri diljem Hrvatske i diljem svijeta. Svi naši ljudi koji žive u Hrvatskoj i van Hrvatske, jer ovu Hrvatsku i ovaj grad su gradili najbolji sinovi i kćeri hrvatski ljudi, ma gdje bili. Pozdravljam vas, osjećajte se ovdje kao da ste kod mog prijatelja Jamba u Metkoviću na Centralnom trgu, pored spomenika kojega smo pomogli također i sufinancirali. Neka tako bude i u buduće, a vama hvala na ovoj prekrasnoj donaciji našim ljudima, da u ovo već hladno jesensko vrijeme imaju što više vitamina. 10.000 paketa nije mali broj i ja sam uvjeren da će naši sugrađani danas ovo dobiti mit, a u buduće će osladiti svoje dnevnice i izdvojiti koju kunu da kupimo sve ono što vi u Neretvi dole proizvedete. M su najbolje, M su najjeftinije, M dolaze sa najboljeg mjesta u Hrvatskoj. Hvala vam i osjećajte se kao doma. Živjeli!